Dobro večer, 18 sati, počinje Dnevnik N1. Virovitičani prosvjedovali, na papirišće zapisali pitanja gradskim vlastima od kojih očekuju odgovore što je s nestankom 17 milijuna kuna iz gradskog proračuna i zašto nije provedena obdukcija tragično preminulog gradskog pročelnika za financije Siniša Palme. Nitko ispred vladajućih HDZ-ovaca nije im se obratio. Evo što još izdvajamo. Posljedica neuspjeha ne u izborima ili nešto drugo. Raspadali se nakon Živog zida i Most, izgubili polovicu vijećnika u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Još jedan dramatičan apel ugostitelja, vlada mora odobriti kvotu od još 5000 radnika, pred kolapsom smo. Gost Dnevnika Marin Medak. Hoće li ministar Božinović prvi put nakon Domovinskog rata ustrojiti pričuvnu policiju sačinjenu uglavnom od umirovljenih djelatnika? Gost Dnevnika Dubravko Jagić. Povorka Ponosa u Splitu opet popraćena homofobnim transparentima, uživo smo u povorci. Stotinjak Virovitičana okupilo se danas na mirnom prosvjedu u centru grada. Žele odgovor na pitanje zašto je pročelnik za financije mrtav i gdje je nestao milijunski iznos iz proračuna. Gradonačelnik Ivica Kirin danas se nije oglasio, a neke odgovore trebao bi dati utorak na aktualnom satu Virovitičkog gradskog vijeća. Jedno glavno pitanje pretočeno u više od 100 potpitanja. 10 dana od misteriozne smrti pročelnika Siniše Palma, Virovitičani su neumorno ispisivali papiriće koje će u utorak predati na gradskom vijeću. Pitanja će biti napisana na taj baner gdje je glavno pitanje zašto je Siniša Palm mrtav. Baner će odlaziti, znači, u utorak uoči gradskog vijeća, će biti tamo postavljen i bit će postavljen stalno svugdje, kad god budu nekakva zbivanja, dokle god se ne odgovori i na zadnje pitanje s tog banera. Pitanje smrti Siniše Palma, optužbe gradonačelnika da je kockar i nestanak milijuna iz proračuna, Virovitića ne diglo na noge. Pitanja su brojna. Zašto nije bilo obdukcije, broj 1? Nasilna smrt, bilo kakva, mislim, moj otac je izvršio samoubojstvo, bila je obdukcija bez da su nas pitali, počevši od toga, a ovo dalje sve smrdi. Što ste rekli, šume nema? Šume tamo nema, ima grmlje, ono kraj Drave što je obraslo. Ne znam, evo, ja sam preključen tamo bio, ja bar da znam gdje se objesi, ja bih volio tih, da bar svijeće ostavim, jer tamo sam svaki dan. Ste poznavali Sinišu Palmu? Jesam. I što možete reći o njem? Pa evo, ono što svi pričaju, Dobrica i to je to. Nema se šta reći puno. Svi znaju kak je tu i sad ćemo vidjeti dalje. Hoće ko odraditi šta. Njega nema i to je to. Mi idemo dalje pa ćemo vidjeti. Velikom dijelu danas okupljenih građana smrt Palma bila je okidač da izađu na ulicu i progovore kako se živi u Virovitici. Ova tortura ovih troje ljudi. Ovih troje? Troje faraona virovitičkih. Jopa, Tolušić, Kirin. To je, mislim, Ne možeš živjeti, nemaš pravo, nemaš se pravo zaposliti, nemaš pravo zaposliti svoju djecu ako nisi član HDZ-a ili ako nisi s njima dobar. Morno je zapošljavanje naše djece po gradu, zapošljavaju se određeni tipovi djece iz određenog staleža. Ja kao roditelj sam zabrinut. Svi šutimo. Zašto? Ha, vidite, pogledajte, Virovitica ima 24.000 stanovnika, a na ovdje vas ima 150. Gledajte preko. Preko vam je klika. Klika preko su lokalni HDZ-ovci koji su sjedili u kafiću i sa sigurne udaljenosti pratili prosvjed. Htjeli smo ih pitati o smrti kolege Palma, ali odgovore nismo dobili. Vraćamo se. Ma ne. Niste poznavali gospodina? Ne. Ni najmanje. Niste ga znali? Ne. Niste radili s njim? Ili ne dajem komentar kao prvi. Pa dobro, pitam. Pa pitajte i dalje. Ste zainteresirani za razgovor? Mi tu, evo vidite, jedemo, pijemo i tako. Za vas nema ništa sporno. Virovitica se digla, evo na... Sporno, zar bi bilo sporno? Napuhana priča. A valjda. Po nama je. Zastupnik Đakić odbio nam je dati izjavu, a gradonačelnik Kirin nije se javljao na mobitel. O okolnostima nestanka milijuna, smrti pročelnika i odgovornosti gradonačelnika raspravljat će gradsko vijeće u četvrtak. Pa ja se nadam da ćemo do tada dobiti i nekakva saznanja od nekakvih izvora i službenih i da će gradonačelnik moći nam reći odgovore na neka pitanja.
To je ogroman novac. A ne možeš, ako živiš u obitelji, ne? I ne može ti supruga ili supruzi ispred nosa maznuti 6 milijuna, priča se 17, mi jučer čujemo da je to 6 milijuna kuna navodno. Koliko god bilo, Ivica Kirin je odgovorna osoba. Pritisak javnosti možda konačno dovede i do nekih odgovora. Mila Moralić, N1, Zagreb. Jesu li izbori za Europski parlament, odnosno rezultati, pokrenuli lavine u pojedinim strankama? Očito jesu nakon Starta, pa onda i Živog zida. Čini se da je na red došao Most, iako konkretno ne govore o razlozima, neslaganja u pogledu nastavka djelovanja platforme Mosta ima. Elvir Mešanović. Mogu reći svoj stav. Nikola Grmoja još jednom na braniku stranke zbog mogućeg raskola. Čak 5 nezavisnih vijećnika u Splitsko-dalmatinskoj županiji napustilo je klub Mosta. Most je jedinstven i u Hrvatskom saboru i glavni odbor i sva tijela stranke, a ovdje se radi samo o različitom pogledu na djelovanje u Splitsko-dalmatinskoj županiji između druge političke stranke, nezavisne liste mladi i Mosta. Novi klub predvodi Ante Pranić, inače zastupnik Mosta u Saboru. Smeta im što se stranka odmaknula od nezavisnih lista i skrenula udesno. Ideološke teme želimo staviti sa strane, a to je do sad bilo prilično teško. Pod kišobranom Mosta na regionalnoj razini nismo imali jasne smjernice koje su potrebne za buduće djelovanje, a rezultat su loše komunikacije. Ako u Mostu smatraju da će ovo osnivanje nezavisnog kluba u Dalmaciji nešto poremetiti na nacionalnom nivou, ja sam spreman vratiti mandat. Pranić za sad ne želi pred kamere, a daljnje korake obznanit će idućeg tjedna. Grmoja tvrdi da je glavni razlog sukoba želja nezavisne liste mladih za većom suradnjom s HDZ-ovim županom. Optužbe o desničarenju odbacuje. Ja ne znam, smo uvijek politička stranka i Most će to i ostati, ali se nikad nismo gurali ideologiju u prvi plan. Ja ne mogu mijenjati to da ja volim ovu zemlju i od toga ne odustajem. No nije Pranić jedini saborski zastupnik koji iz istih razloga kritizira Most. Ivana Ninčević-Lesandrić pak poručuje da će ostati u saborskom klubu dok god bude nezavisna u svom djelovanju. Čim se Most podijelio na stranački i nezavisni dio, rezultati su izostali. Treba što prije vratiti tu širinu. Ne zanima me ideologija nego projekti, a čini mi se da je Most izgubio tu različitost i nezavisnost i sigurno da je jedan od razloga lošeg rezultata na izborima i to što stranka koja je nastala na centru i kojoj nije bitna ideologija priča o nekim svjetonazorskim temama. No ideološke teme nisu jedini problem za Most. Tomislav Panenić želi se kandidirati za predsjednika s podrškom ili bez podrške stranke. Pa ja sam iskazao svoju želju, uputio sam svoj zamolbu prema Mostu da me i podrže u tom. Svako od nas određuje najbolje svoje ciljeve. Ali hoćete li onda vići mimo odluke Mosta? Ja svakako idem, to sam i napomenuo, tako da to nije detalj o kom se raspravlja. Panenić tvrdi da je svoju želju Mosta uputio još početkom travnja, ali da se s time u javnost trebalo izaći tek kad stranka donese konačnu odluku. O tome će donijeti odluku Most na glavnom odboru kao politička stranka. Gospodin Panenić nije član Mosta i mi ćemo razmatrati tu njegovu kandidaturu, ali prvo mi moramo donijeti odluku na koji način Most izlazi na te izbore, onda se može razgovarati o drugim kandidatima ili podršci drugim kandidatima. Most kreće i u ozbiljnu analizu nakon izbornog fijaska. Ipak čini se da će još ozbiljnije morati razmisliti u kojem smjeru vode stranku ukoliko ne žele da im se dogodi raskol po scenariju Živog zida. Elvir Mešanović, N1 Zagreb. A čelnica stranke Start i bivša predsjednica Dalija Orešković bila je gošća našeg Novog dana. Prvi put je rekla da na predsjedničke izbore ne ide, ali da neće podržati Zorana Milanovića, koji se sve češće spominje kao izgledan kandidat ljevice, iako on još uvijek šuti. I ja vjerujem da naše vrijeme tek dolazi, no ono nije vezano za predstojeće predsjedničke izbore. Zorana Milanovića u toj maloj sitnoj mjeri ili težini koju ja ovog trena imam, nemam namjeru podržati. Upitno je čiji je on ovog trena kandidat, upitno je kako će on uopće predstaviti ili obrazložiti svoju platformu i viziju predsjedničkog mandata, ali onda i viziju kako bi se Hrvatska trebala mijenjati. Ono što je meni ovog trena sporno, sporna mi je činjenica da je njegov predstojnik ureda bio taj koji je bio jezičac na vagi da se održi
vlada Andreja Plenkovića. Sporno mi je to što je puno članova SDP-a, pa tako i njegove vlade, pretrčalo u klub Milana Bandića, što je samo po sebi sporno, a možda je ovog trena spornije to što nekako se čini da tim klubom više upravlja i više na njega ima utjecaj Andrej Plenković nego Milan Bandić. Dakle, meni to sve skupa miriši na jednu koaliciju SDP-a i HDZ-a koja ovog trena tako negdje ispod površine, ali buja prema gore. U prigodi dana Svetog Vida zaštitnika Riječke nadbiskupije, koja je upravo započela, i predsjednica Republike Kolinda Grabar-Kitarović ni ovaj put o svojoj kandidaturi nije progovorila. U svom ste gradu, je li ovo idealan trenutak za isticanje kandidature za lov za novi mandat? Jel vi mislite da je? Da, mi mislite. Pa da, mislimo da već trebao biti. Evo i Ruža Tomašić će vas podržati. Gledajte, sve u svoje vrijeme, kao što sam rekla. Molim vas, dopustite mi da obnašam svoju dužnost, pa nećemo valjda 6 mjeseci razgovarati o izborima. Mislim da previše govorimo o izborima, izbornim kampanjama u Hrvatskoj. Koncentrirajmo se na ono što je bitno, a to su nova radna mjesta, da mladi ne odlaze iz Hrvatske, da se razvije Rijeka i svi naši gradovi u Hrvatskoj. Ukoliko neprestano se razmišljamo o kampanjama, onda nemamo vremena raditi. Tako da, znači, eto, bit će, samo je pitanje kada. Hvala lijepo. Sve u svoje vrijeme, kao što rekao. Ostanite s nama u nastavku dnevnika. Uživo smo na Lučkom. Kilometarske kolone na naplatnim kućicama i graničnim prijelazima. HAC upozorava vozača na oprez. Turistička zajednica dijelila vodu. Hrvatski ugostitelji nalaze se pred kolapsom poslovanja koji će imati dalekosežne negativne posljedice na hrvatski turizam. Nedostaje im radne snage, a sezona se zahuktava. Pored 15.611 odobrenih kvota za radnike i 1.600 dostupnih domaćih radnika na listi Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, Hrvatskoj trenutno nedostaje čak 5.000 radnika. Rezultat je to stalnog iseljavanja sposobne radne snage. Takav negativni trend nastavlja se i dalje, i to tik pred turističku sezonu. Turizam je jedan od najvažnijih komponenti hrvatskog gospodarstva koji generira preko 20% BDP-a. Ukoliko podbaci turistička sezona, vlada će se morati suočiti s egzodusom tisuća obitelji koji preživljavaju upravo zahvaljujući ugostiteljstvu i sezonskom radu. Detaljnije o ovom problemu s našim gostom. U studiju nam je stigao Marin Medak, predsjednik Nezavisne udruge ugostitelja. Dobro večer, dobro nam došli. Dobro večer. Evo, u ovom kratkom našoj uvodnoj vijesti čuli smo broj koji nedostaje. Uputili ste hitan apel vladin. Ono što je još možda zanimljivije, a nismo dotaknuli se priopćenja kojeg ste danas poslali javno svima, a to je da ste vladi predložili i konkretne mjere. Pa da, prvenstveno mi smo predložili sada kao udruga da vlada prvenstveno svim iseljenicima i nazovimo ih povratnicima u ovom slučaju ponudi poreznu olakšicu kroz narednih 10 godina da se ne bi opet odselili, da to bude tipa nekakav iznos barem 20.000 eura da stimulira ljude da se vrate nazad. Dobro. Čuli smo koliko zapravo radnika nedostaje, međutim kad smo kod turizma, jučer je ministar turizma rekao da će intervenirati unatoč tome što je ministarstvo rada reklo nema više kvota, nema više povećanja. Mislite li da će se to stvarno realizirati? Pa ja mislim da će vlada to odobriti i zato je taj apel tako strog od nas iz razloga što stvarno smatram da će to vlada odobriti, iz razloga što Tomas istraživanje pokazalo na koje se poziva gospodin Cappelli da je 30% gosti u Hrvatsku dolazi zbog gastronomije. To isto istraživanje pokazalo da nam opada od 2017. od kad se uveo porez dodatni koji je najveći u Europi i imamo najviše porezno opterećenje ukupno od čitavih svih europskih zemalja u ugostiteljstvu. Niko nema. Evo, Mađarska je sad smanjila na 5%. Tako da s te strane tu je prvi osnovni problem. Jer 108.000 radnika proizvodi 22% BDP-a. Ok, imamo indirektno povezane ljude koji su u toj djelatnosti, ali 108.000 ljudi uprihodi taj novac. 22% naših BDP-a. 108.000 osoba znači, koji rade u ugostiteljstvu i turizmu je samo 8% ukupno zaposlenih u državi. Znači, to je izrazito porezno opterećena djelatnost. I tu je prvi osnovni problem.
Naravno, to dolazi do toga da poslodavci stalno zazivaju, kao što ste vi sad rekli, smanjenje na ta davanja, da bi onda omogućili ipak određenu svotu novca ponuditi veću plaću našim, prije svega ljudima koji eventualno dolaze, pogotovo kad je se stvarno u pitanju raditi iz kontinentalnih delova Hrvatske. Činjenica je da već konstantno ljudi odlaze, više ne žele raditi posao jer je izrasto fizički naporan. Ono što je problem po tom pitanju, problem je što recimo evo sada i da mi dovezemo sutra tu novu radnu snagu, kako će oni higijenski minimum proći? Ljudi iz Filipina i Indonezije pišu drugim pismom. Oni ne pišu uopće latinicom. Kamalte, da govorimo o tome da država napravi nešto, da se ti radnici asimiliraju unutra tih 65.000 koliko je kvota odobrena. Evo, ali sad govorite, idemo se malo dotaknuti upravo toga. Apel ste sad poslali točno u sezoni kad ste vidjeli da se ništa ne događa. Sezona je, možemo reći, na vratima. Evo, sezona je počela. Počela je, svi produženi vikendi, puni smo i govorimo o tome da radnika nema. Sad najviše ih ima činjenica iz zemalja bivše Jugoslavije kojima je jezik blizak. Međutim, isto tako je činjenica da oni kad se pojave u ugostiteljstvu ipak ne znaju dobro niti predstaviti hrvatsku turističku gastro ponudu na koju se pozivamo, dakle na primjerice domicilne specijalitete koje u nekom restoranima mogu pojesti. Točno, tranzicija je uzrokovala abnormalan pad standardnih operativnih procedura u ugostiteljstvu, što znači da više nemamo kvalitetnog kadra, što znači da je ta tranzicija uzrokovala da uopće ne možete sprovesti određene procedure. U tome je problem. To je sve uzrokovano zato što smo izrasto porezno preopterećeni. Taj previsoki PDV koji je najviši u Europi, meni jasno znači, zašto mi imamo najviši PDV, a 22%, to je petina ukupnog BDP-a nam je iz turizma. Umjesto da razvijamo tu granu, da dozvolimo da se ljudi dosele, da asimiliramo te ljude, da otvorimo novih 100.000 radnih mjesta. Jer danas banke uopće ne žele financirati objekt ako nemate radnu snagu s kojom ćete raditi. I čisto logično, ako vlada odobri kvote, bit će novih investicija. To znači rast BDP-a. Jasno, dok se ne opametimo da nam turisti ne odu u neku druge države, mislim točno opametimo to pod navodnicima, onda će biti kasno. A recite mi, što je s našim ljudima, još da vas to pitam, koji se nalaze na Zavodu za zapošljavanje, jeste li, pretpostavljam, razgovarali sa ljudima koji tamo rade, kakav je profil uopće ljudi koji su na burzi? Mi smo razgovarali sa ekonomistima koji su upoznati s tom materijom, to se zove prirodna nezaposlenost. Znači, prirodna nezaposlenost znači da su to ljudi koji su ili došli, završili sa određenim poslom, trenutačno ne žele raditi ili imaju nekakvi određeni zdravstveni problema, ne osjećaju se iz nekih razloga sposobnim da rade. I to trenutačna brojka od tih 1600 na moru, sve skupa 4000 nezaposlenih, je nemoguća, znači, da nam zadovolji naše potrebe iz razloga što ti ljudi neće raditi. Jednostavno, to je činjenica, ti ljudi nemaju uvjete trenutačno da rade. Svi koji žele, oni se zaposlili. Ovo nije prvi apel koji ste uputili. Je li vas neko kontaktirao od resornih ministara ili iz vlade? Mi smo u konstantnoj koordinaciji sa ostalim udrugama iz Hrvatske. Mi smo tražili i sa gospodinom Kapeljem i sa Tončijem Glavnom, znači, razgovore, niko nas nije kontaktirao. Čekamo njihov poziv već dugo. Oni su rekli da će nas zvati, ali nisu nas još uopće nazvali. Dobro, kad imate nekakav krajnji rok, sami ste rekli ukoliko stvarno ovo je dogorilo, nitko ne reagira, sezona je upitna. Rok je prošao, znači, po tom pitanju jedino što se može događati da će ugostitelji dizati cijene iz razloga što iće linija manjog otpora, dignit će cijene jer nemaju s kim raditi. I opet ćemo, gosta. Imat ćemo situaciju da ćemo otjerati gosta. I to je jako jednostavna situacija. Ja se nadam da se do toga ipak nećemo dovesti. Hvala vam puno. Evo, ja se nadam isto tako da je ovaj apel čuo bar netko tko je trebao. Hvala vam puno na gostovanju u Dnevniku. A posljednjih dana prema pisanju Večernjeg lista policajci diljem Hrvatske kucaju na vrata svojih bivših kolega, danas umirovljenika, kako bi provjerili je li tko od njih zainteresiran da se vrati u pričuvni sastav policije koji bi prema ideji ministra Božinovića bio ustrojen prvi put nakon Domovinskog rata. Za njezin ustroj postoji zakonsko uporište. Iz MUP-a o tome nema službenih najava, niti ponajviše stoga što s Ministarstvom financija još nije zatvorena niti novčana konstrukcija. Naš sljedeći gost Dnevnika je Dubravko Jagić, predsjednik sindikata policije Hrvatske. Dobro večer, dobro nam došli. Dobro večer, hvala. Evo, jeste li vi čuli za tu ideju? Pretpostavljam da jeste, da su vas kolege kontaktirali ili vas je možda kontaktirao sam ministar Božinović kada je ovu svoju ideju zapravo na neki način prezentirao. Pretpostavljam da je ona istinita s obzirom na pisanje. Pa naravno da jesmo, uključeni smo u sve te stvari, no međutim pričuvni sastav nije zapravo rješenje kako bi trebalo biti. Jer gledajte, mnogi policijski službenici su otišli u mirovinu upravo zbog niskih plaća i tako dalje, tako dalje. I šta, sad će se opet oni vraćati natrag za nekakve sitne novce, ako mogu reći.
pitanje koliko i da li. Znači, osnovni je problem taj što mi zapravo trebamo mladi kadar zapošljavati, no međutim nema interesa zbog mizernih i niskih plaća. Znači, policijski službenik, početnik bi trebao imati najmanje 1000 eura plaću ili 7500 kuna ekvivalent. Jel? Znači, radi se jednostavno o tome da ljudi ne žele ići u policiju jer je to preriskantan posao za tako malo novaca. Vratit ćemo se na plaće, prije toga još malo zadržimo se na umirovljenicima koje se poziva. Kako bi zapravo, ukoliko bi netko i pristao, koji bi to model bio ovaj 4 sata radno vrijeme kao što je propisano? Spominjalo se čak i puno radno vrijeme s obzirom da su vaše kolege koji su otišli u mirovinu otišli po principu beneficiranog radnog staža. Pa da, mislim, teško je sad reći o tome, velim, to je sve je to još u izradi, u razradi, dakle to, velim, nije loša ideja, ali mislim da neće biti preveliki odaziv od tih ljudi iz vrlo jednostavnog razloga, jer mi možda zgodnije negdje na crno, ako možemo to tako nazvat, ići raditi za puno veće novce. Evo, vaš prethodni gost koji je bio, evo, ispada da kuhar, znači ne podcjenjujući ničije zanimanje, ima veću plaću od policijskog službenika. Jasno. Činjenica je da su i učitelji kao i policija u ovoj zemlji potplaćeni, međutim oni su tražili povećanje plaća kada već o plaćama govorimo i uspjeli su dogovoriti određeno povećanje plaća od jeseni, iako je prva reakcija premijera bila, gledajte, nema novca u državnoj blagajni za nastavnike bez obzira na to kakav važan posao obavljali, jer nema niti se policajca koji čuvaju naše granice, pogotovo sad u ovim uvjetima kad imamo i ponovne nalete migranata na ovoj mekoj granici, pogotovo prema Bosni i Hercegovini. Što činite vi kao sindikat? Jeste li vi išli s nekakvim upitom prema vladi? Ima li uopće u nekom dugoročnom planu, ako ne u kratkoročnom, izgleda za povećanje plaća? Znači, plaća se lagano povećava, evo sad ćemo ići na povećanje koeficijenata i tako dalje, tako dalje. Po tom pitanju, no međutim, opet to nije ono što bi trebalo biti, nije dovoljno. Znači, ne samo da policajac nije dovoljno plaćen, nego niti je dovoljno zakonski zaštićen, sustav ne stoji iza njega. I ono što je najgore, što je najlošije od svega toga, da Vlada Republike Hrvatske kao poslodavac ne pazi na jednu vrlo, vrlo važnu stvar, što je važno, dakle, za sve građane Republike Hrvatske, a to je da štede na sigurnosti. Na sigurnosti se ne smije štedjeti. Tu smo, kao što smo rekli, kao što ste vi rekli, migrantska kriza, terorizam nam je tu pod nosom. Ne znam dokad se takve stvari bude dešavalo, događalo i dokad ćemo imati više sreće nego pameti. Spomenuli ste da mladi ne dolaze u policiju jer su niske plaće, pa to nije nekakav motiv za rad. Sadašnje stanje na terenu, kada biste procjenjivali u brojkama, ipak su one nekako najegzaktniji pokazatelj. Koliko nedostaje zapravo policajaca u Hrvatskoj? A kamo li onda da još govorimo o pričuvnom sastavu? Pa gledajte, samo za grad Zagreb nedostaje do 1000 policajaca. Znači, nije tu samo grad Zagreb u pitanju, tu su i drugi gradovi u pitanju. Turistička sezona je tu, evo, kogod se prošeće po Zagrebu, evo, govorimo sad konkretno za Zagreb, pa baš i previše ne vidi policijskih službenika, nema ih, jednostavno ih nema. Znači, kronični je deficit policijskih službenika, ne samo u Zagrebu, nego općenito u cijeloj Republici Hrvatskoj, a sad velim, opet kao što ste rekli, granica je tu, mi imamo vrlo granicu, evo tako, kakva je, koja je nekoliko tisuća kilometara, dakle govorimo i o vodenoj granici i o kopnenoj granici i to je teško pokriti. Pretpostavljam da nema nekog plana koji je na vidiku kako to riješiti. Kako koptirati uopće mlade da dođu raditi? Pa vrlo jednostavno, kao što smo rekli na početku, dakle, da se mladima... Plaća je glavni motiv. Plaća je naravno glavni motiv. Znači, svi živimo od plaće. Tako. Znači, mi smo relativno, ako možemo tako reći, star kadar, mi smo ratna generacija i ljudi polako, normalno prirodnim odljevom, odlaze iz Ministarstva unutarnjih poslova, a istodobno se to ne popunjava kako bi se trebalo popunjavati. A velim, znači više nema. Danas se, nažalost, ne živi od domoljublja, nego se živi od plaće. Tako da, velim, dok ne bude bio nekakav stimulans kakav treba biti i dok ljudi ne budu imali osim ljubavi prema tom poslu i dobru plaću, do tad je veliki problem. Da, tu jesmo. Hvala vam puno na gostovanju u Dnevniku. Hvala vama.
A u Splitu je u 17 sati krenula povorka ponosa. Na uoči parade osvanula je još jedna homofobna poruka protiv osoba homoseksualne orijentacije. Idemo sada uživo u povorku gdje naš Hari Kočić. Hari, kako sve protiče? Prve informacije koje su došle do nas kažu da je ipak bilo nekih incidenata. Do sada mi ovdje, barem iz pozicije povorke, nismo vidjeli nikakve veće incidente. Dakle, jest bilo nekakvih negativnih komentara uoči same povorke, uključujući i natpis na kojem je pisalo Only Dead Gay is OK, negativnih komentara na društvenim mrežama. Međutim, u ovom trenutku zaista nije bilo do sada ni jednog incidenta. Možete vidjeti, povorka je upravo ušla u Marmontovu ulicu, a nakon toga će skrenuti na pjacu gdje će se zadržati nekakvih 20 minuta. Najveći pozornost do sada izazvao je čovjek koji je došao u dresu Crvene zvijezde, pokušavajući se referirati na onaj napad koji se nedavno dogodio u Splitu. Upitali smo ga zašto je to učinio, evo što nam je odgovorio. Malo prije je prišao policajac i pitao me zašto sam došao ovdje provocirati s ovom majicom. Ja sam mu rekao da ovaj skup ovdje nije pitanje jedne male zajednice, homoseksualne zajednice. Ovo je problem svih ljudi, jer ovdje se radi o ljudskim pravima. Svi mi u hrvatskom društvu, bez obzira ko gdje bio, je u nekom aspektu svog života pripadnik manjine. I svaka pripadnici manjine su u bilo kojem pogledu, evo ja kao invalid sam ugrožen, jer imam problema u svakodnevnom životu. Tako isto, došao sam s ovom majicom da izrazim solidarnost prema mladom sportašu koji su huligani splitski potirali umore. Zašto? Samo zato što je imao njegovu majicu. E onda sam ja rekao, ja ću doći u Split, odnosno živim u Splitu i želim pokazati da ih se ne bojim. Jer je tako, građani trebaju se ponašati. Trebaju pomoći ljudima koji su nevolji, koji su napadnuti, kao i ovi sad nedavno na Braču. Zašto? Split mora biti i ostati otvoreni grad. Pa mi živimo od toga. Mi živimo od turizma. S nama je gospodin Marko Mlinar, jedan od ljudi koji je pomogao organizirati ovogodišnji 9. Split Pride. Gospodine Mlinar, dobar dan, dobrodošli. Evo za početak, od 2011. godine do danas, je li se nešto promijenilo konkretno u Splitu po pogledu, dakle, načina koji društvo gleda na LGBT zajednicu? Dobar dan vama i gledateljima. Da, svake godine se pomičemo naprijed. Onakav događaj kakav smo imali na prvom Split Prideu, kada je zaista bilo i opasno biti sudionikom i organizatorom, se nije ponovio srećom u Splitu više nikad. Tako da svake godine bude nas sve više mladih osoba dolazi, sve više ljudi podržava prava LGBTIQ osoba. Čuli smo da je bilo nekakvih prijetnji prije samog Pride-a, o čemu se konkretno radi? U principu, prije svakog Pride-a dođe određeni broj prijetnji koje su najčešće upućene putem društvenih mreža. Nažalost, često budu putem skrivenih profila, onda to policija ima svog istraživačkog posla poprilično, ali sve te prijave se redovito upućuju na nadležna tijela u Republici Hrvatskoj i budu u principu sankcionirani. S obzirom da neki kažu kako imamo dosta progresivan zakon o pravima LGBT zajednice iz 2014. godine, što je ono što se dodatno traži, dakle, od same vlade, ali od društva, od LGBT zajednice? Dakle, LGBT IQ zajednica u Hrvatskoj, pa tako i u Splitu, zapravo ne traži nikakva dodatna prava. Mi zapravo tražimo samo biti jednaki u pravima sa svim ostalim građanima u Republici Hrvatskoj. Drugim riječima, zakon jest napravio veliki korak naprijed, ali nije izjednačio u pravima ljude koji su LGBT orijentacije, prvenstveno u pitanjima posvojenja djece i usvajanja djece. Međutim, često se, iako postoje pozitivni zakoni u tom smislu, još uvijek događaju diskriminacije i opasnosti bilo po ozljede ili i teže na račun LGBT osoba. Gospodine Mlinar, hvala vam lijepo na ovom razgovoru. Dakle, u svakom slučaju, prošli smo pola povorke do sada. Ovdje ima negdje između 300 i 400 ljudi, možda malo više nego protekli godina. I ponavljam, barem mi novinari ovdje za sada nismo primijetili veće izgrede. Evo, na sreću, ipak ovaj put lijepe poruke koje dolaze iz Splita. Hvala, Hari, tebi i tvom gostu. S
Zbog gustoće prometa i vožnje u koloni, HAK je cijeli dan upozoravao vozače na dodatni oprez i strpljenje, posebice na Lučkom, Zagrebačkoj i Riječkoj obilaznici, te na graničnim prijelazima Kaštel i Plovanija. Idemo sada do naplatnih postaja Lučko, gdje naša Ivana Kopčić provjeriti trenutno stanje. Ivana, jesu li gužve splasnule? Sandra, gužve su splasnule, za sada je sve u redu, sve pod kontrolom. Moram reći kako je danas tijekom dana ovdje na naplatnim postajama Lučko gužva bila 1 km, odnosno kolona je bila 1 km, a na čvoru Jankomir duplo veća. Sada, kao što možete vidjeti, iza mojih leđa sve je više manje u redu. Tu i tamo dođe neki auto, ali iz HAC-a poručuju kako su zaposlili dovoljno službenika, kako su sve trake otvorene i kako ne očekuju većih problema. To je što se tiče ovoga vikenda, no moramo napomenuti kako nas idućeg vikenda očekuju i neki blagdani, pa bi mnogi putnici mogli spojiti te dane i otići na neko dulje putovanje, pa se tu očekuju gužve. Iz HAC-a ipak pozivaju vozače da svakako u svakom trenutku budu na oprezu, da voze polako i sigurno i da umorni ne kreću na put. Također, Hrvatska turistička zajednica je danas ovdje, kada smo bili, dijelila bočice vode kako bi svim putnicima barem malo olakšali njihovo putovanje. Sve u svemu, kako je to danas izgledalo, pogledajmo i poslušajmo u nastavku. Današnji dan promet je za ovu subotu 2% veći nego subotu prošle godine, tako da očekujemo ovakav intenzitet ovdje na Lučkom 1 km sa tendencijom padanja, jer ujutarnji sati su nam najkritičniji, zato evo ovaj vikend ovog mjeseca lipnja očekujemo kao i prošle godine, mi smo spremni isto kao i prošle godine. Koliko dugo čekate već ovdje? Pa jedno 10 minuta. Jel vam strašno, podnosite ove gužve? Dobro, dobro. Ide sve ok? Da, 5 minuta. Jel strašno, kolona? Pa malo je. Smeta vam to? Pa onako. Kako nije mislite baš da se ovo može riješiti? Pa da smanje izlaz odavde, vamo poveće ulaz prema moru, bilo bi bolje. Pa jedno pola sata. Jel to previše? Pa ok, je, s obzirom da počinje sezona, sljedeći tjedan. Sljedeći tjedan je dugi vikend, tako da je ok. Važno je reći kako su Hrvatske autoceste do 10. lipnja ove godine zaradile 1,1 milijardu kuna, što je 5,3% više u odnosu na prethodnu godinu. Nije to malo, no kažem, idućeg vikenda očekuju nas nove gužve, ali moram još za kraj samo reći kako morate biti svjesni kada krećete na put da su od danas, od 15. lipnja pa sve do 15. rujna, cijene za pojedine skupine vozila 15% više. To znači da ćete, ako krenete iz Zagreba za Dugopolje, odnosno Split, osobnim automobilom, umjesto dosadašnjih 181 kunu, sada platiti 200 kuna i tako svaki put sve do 15. rujna. Ali čini se da kolona neće splasnuti na našim cestama, treba se oboružati strpljenjem, pogotovo oni koji idu na godišnje odmore. Hvala ti, Ivana. Bila je ovo naša reporterka Ivana Kopčić. Svijet. Šefica vlade Hong Konga Carrie Lam odgodila je na neodređeno vrijeme predloženi zakon kojim bi se omogućilo izručenje u kontinentalnu Kinu. Zakon o izručenju, koji se odnosi na 7 milijuna stanovnika Hong Konga te na strane i kineske državljane u gradu, mnogi su vidjeli kao prijetnju vladavini prava u bivšoj britanskoj koloniji. Prema organizatorima, oko milijun ljudi prosvjedovalo protiv zakona na ulicama Hong Konga prošle nedjelje. Prosvjedi su nastavljeni tijekom tjedna, a policija odgovorila suzavcem i gumenim mecima, zbog čega su nastali veliki nemiri u gradu, a Lam se suočila s velikim pritiskom. After repeated internal deliberations over the last two days, I now announce that the government has decided to suspend the legislative amendment exercise, restart our communication with all sectors of society, do more explanation work and listen to different views of society. I want to stress that the government is adopting an open mind to heed comprehensively different views in society towards the bill. Uzrok ovotjedne eksplozije na norveškom tankeru u Omanskom zaljevu ostaje nepoznat, objavila je brodarska tvrtka Frontline, dodajući da je isključena mogućnost mehaničke ili ljudske greške. Tvrtka je objavila da je do eksplozije na tankeru došlo u četvrtak oko 7 sati ujutro po srednjeeuropskom vremenu, odmah nakon što je prošao kroz Hormuški tjesnac. Tim stručnjaka trebao bi pregledati tanker i procijeniti štetu. Tanker koji se zapalio nakon eksplozije još pluta morem, iako je požar ugašen. Prema neimenovanom američkom dužnosti,
dužnosniku kojega prenosi Reuters, iranski vojni brodovi u Omenskom zaljevu onemogućavaju dva privatna tegljača da odvuku tanker. SAD za taj slučaj eksplozije koje su se istodobno dogodile na japanskom tankeru u tom području optužuje Iran, a Teheran odbacuje odgovornost. Ruski predsjednik Vladimir Putin ponovo učinio nešto neobično i privukao pozornost medija. Ovog puta je poklonio sladolednu tortu kineskom predsjedniku Xi Jinpingu. Povod je rođendan. Obojica predsjednika trenutno borave u Tadžikistanu, gdje se održava samit o razvoju azijskih zemalja. Na zagrebačkom Maksimiru po prvi puta održana proslava švedskog blagdana Midsummer pod nazivom Švedski doček ljeta u organizaciji veleposlanstva Švedske i švedskog poslovnog kluba. Proslava je počela uz kavu i švedske kolače, odnosno tradicionalno švedsko druženje naziva Fika, a potom je uslijedio program za djecu i natječaj u plogingu na ovom fitness trendu koji potječe iz Švedske, a uključuje sakupljanje smeća u prirodi tijekom džogiranja. Večerni program uključuje čilanje uz Midsummer piknik, uz švedsku glazbu te projekciju filma Mamma Mia, Here We Go Again. Započeli smo sa fikom, to je poznata švedska pauza za kavu i kolače, prilika da se ljudi druže, opuste, naprave pauzu od svega što rade u tom trenutku, znači uz kavu i tradicionalne švedske kolačiće. Nakon toga kreću dječje radionice koje se sastoje od izrade vjenčića za kosu koji su tradicionalni simbol za ovaj Midsummer, bojanje švedskih drvenih konjića koji su isto tradicionalni suvenir, mogli bismo reći, iz pokrajine Dalarna. Nakon toga idu razne tradicionalne igre poput povlačenja užeta, školica i sve to što se u prirodi može igrati na livadi. Iako nije kalendarski, ali ljeto je tu, a najavljivani toplinski val danas je dosegnuo svoj vrhunac, tako kažu prognostičari. Što nas čeka u nastavku zna Ivana Carević. Dobro večer. Na vrhuncu smo prvog ovogodišnjeg toplinskog vala. Temperature zraka su ponegdje i danas prelazile 35 Celzija. Budući da se našim krajevima približava poremećaj sa zapada, već od sutra te će vrućine popuštati, ali s dotokom vlažnog zraka bit će nestabilno, moguća su i izraženija grmljavinska nevremena. A do kraja ovog dana i navečer bit će uglavnom suho, vrlo malo kiše, lokalno je moguće samo iza ostalih oblaka dnevnog razvoja. Sutrašnje prije podne djelomice sunčano, a od sredine dana na kopnu uz jači razvoj oblaka. Poslije podne, te osobito navečer, mjestimice će biti grmljavinskih pljuskova, a moguće izraženije nevrijeme praćeno tučom i jakim vjetrom. Vjetar će u unutrašnjosti biti slab, poslije podne i umjeren sjeveroistočni. Na Jadranu će zapuhati sjeverozapadnjak, krajem dana na sjevernom dijelu u okretanju na buru, podnove Velebita i solunjim udarima. A najniže temperature tijekom iduće noći slične kao noćas, većinom između 19 i 24 stupnja, malo svježije od toga bit će u gorju. Sutra i sparno uz najviše dnevne temperature malo niže nego današnje. Biće vruće uz između 29 i 34 stupnja. Početkom tjedna unutrašnjosti pretežno oblačno uz povremeno malo kiše ili poneki pljusak, u noći na ponedjeljak lokalno moguće i obilne. Na Jadranu sunčanije, osobito od utorka, rijetko uz malu mogućnost za kakav pljusak. Bura će postupno slabjeti i okretati na sjeverozapadnjak. Od srijede zatim stabilnije, posvuda sunčanije uz ponovni porast dnevnih temperatura. Dakle, od sutra pa sve do sredine novog tjedna treba računati na povremene nestabilnosti, a sutra i na moguće nevrijeme. Toliko vremena. Dnevnik je gotov, zajedno smo ponovno u 22 sata. Do tada sve nove vijesti dostupne su na našem portalu, društvenim mrežama i mobilnoj aplikaciji. Želim vam ugodnu večer.